Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Ako pratite ovaj kanal malo duže, onda znate da je ovo rubrika DCA petkom. Svaki petak u 8 sati na večer ulažemo 100 eura u kriptovalute. Danas će biti nekih novih projekata, malo ćemo nešto dodavati. Tako da ostanite svakako do kraja videa da vidite koju odluku sam donio, koji je odabir, moj odabir ovaj petak. Pravila već znate za ovu rubriku, 52 tjedna svaki tjedan ulažemo 100 dolara, cilje uložiti 5200 dolara cijelu godinu bez da se išta proda, nema prodaje, možemo samo dodavati nove projekte i da vidimo koliko smo napravili, kako je prošlo, kako će priča završiti nakon godinu dana. Hvala vam što pratite ovu rubriku. Ovu rubriku radim na mjenjašnici Bybit, tako da nisam htio uzeti Binance, nisam htio uzeti Coinbase, nisam htio uzeti neku od najvećih niti neku opet uh, od najgorih iz razloga jer Bybit najčešće ulistava mnoge projekte puno prije svih i onda Ovdje će sada kad malo nakupimo ovo s čim želim stabilizirati e, portfelj, onda ćemo malo ulaziti u neke druge projekte koji nema na mnogim mjenjačnicama i tako, tako da je moj partner za ovu priču mjenjažnica koju sam ja odabrao Bybit. Ako vi možda želite napraviti account na mjenjačnici Bybit, imamo dolje link u opisu ovog videa pa možete ako želite ispratiti ovu priču. Sve što ulažemo ovdje u ovoj rubrici je samo moje pokazivanje vama što ja kupujem i zašto ja kupujem i tako dalje. Nemojte slučajno, molim vas, ništa od ovog shvatiti kao financijski savjet, ništa od ovoga nije kripto savjet, ovo je samo moje pokazivanje što ja kupujem. Ako vi želite nešto kupiti, bilo koju od 20 i nešto tisuća kriptovaluta, molim vas, napravite vaše vlastito istraživanje, sami donesite vaše vlastite odluke, kripto tržište je rizično i nikad si nemojte dozvoliti da bilo ko utječe na vaša mišljenja, vjerujte samo onoj osobi koja vas gleda u ogledalu, znači vjerujte samo sebi i tako dalje. Idemo mi sada se baciti, by the way, večeras u 9 imamo live stream za članove, to je novost ovdje na kanalu, svi koji su se učlanili u kanal, od sada imaju mogućnost i da imamo svaku večer live stream pa obrađujemo neke naše teme, a kao član kanala imate naravno i sav kanal otključan, možete gledati sva videa, sve objavljujem, sve objavljujem, što kupujem, kad kupujem, što prodajem, što istražujem i tako dalje, puno dublje ulazim u priču nego ovako samo ove vijesti tokom dana što se objavljuju public, tako da ako niste, bit će mi zadovoljstvo da postanete član. Simpa članstvo je najmanje 2 eura mjesečno odključava sav sadržaj, a svako sljedeće drugo je vaš izbor. Idemo mi sada pogledati na brzinu da ne gubimo puno vremena jer evo ovo snimam 7.25 je probat ću da sve bude do 8 spremno. Ovo je što smo do sada kupili, 100 eura je spremno za potrošnju u ovom trenutku. Kao što vidite imamo Bitcoina na najviše, onda je tu i Tiriu, Mixer, Cardano, Algo, EGLD, FTM, HBR, ICP, Link, Matic, XLM. To je moj odabir do sada, što sam sve kupovao u ovom trenutku kad pogledamo ovaj stanje, 730, znači do sad sam uložio 600, 600 dolara sam do sada uložio, 100 mi je spremno za ulaganje i evo u ovom trenutku naš čisti plus je 30 dolara. Za ovu rubriku nama bi odgovaralo da kriza potraje još neko vrijeme, čak i bi bilo dobro da smo u minusu kad radite DCA. Vidjeli ste onaj podatak prije par dana, čovjek koji je počeo sa DCA tehnikom kad je Bitcoin bio na 69 tisuća dolara, i svaki tjedan je bio u DCA tehnici. Sada kad je Bitcoin na 20 i koliko 26, 27.000 dolara, koliko li je, on je već 10% u plusu. On je 10% u plusu, tako da što više kriza traje, to je bolje za ovu tehniku. Tako da idemo mi sada prebacit se ovdje USDT samo da ga transferiram u, u, u funding iz spota u funding. All prebacit ćemo sve tamo kod samo da mi bude lakše tamo to odraditi na brzinu jer moram do 8 sati stići to je sve prebačeno idemo na trade kliknut ću ovdje convert Idemo na konvert. odmah ćemo za početak krenuti sa Bitcoinom. Isti trend, znači idemo se prebaciti na Bitcoin. Pojavila se sad ta priča nakon novih banaka da je i Deutsche Bank u problemu, mnoge velike banke da će doći u problem i javlja se to jedino rješenje za sve naše probleme, bar mi tako vjerujemo da je to rješenje za sve naše probleme koje se zove Bitcoin. Tako da ću danas ići malo jače. 25% čak će danas ići u Bitcoin, odnosno 25 dolara stavljam u Bitcoin od mogućih 100 to će biti moja današnja investicija, idemo odmah u convert, idemo to potvrditi, Bitcoin nam je Bitcoin nam je prošao, to je to, idemo odmah dalje na sljedeću transakciju da ne oduzimamo vam puno vremena. Moja sljedeća investicija biti će XRP, puno pozitivnih stvari oko XRP-a se događa, vjerujem da će XRP biti dobra priča i naravno da to želim ispratiti ovdje, ovdje naravno na kanalu. U komentar mi napišite što vi mislite da bi trebao dokupljivati projekte u koje vi vjerujete, zašto mislite da bi nešto bilo dobro da stavim, a nemam ovdje u svom portfoliju, izvuću neki komentar tako da će netko od vas dobiti nagradu, dobit će Tangen Wallet, tako da slobodno mi dolje komentirajte vaša mišljenja i tako dalje. Uglavnom, XRP, u XRP stavljamo 10 dolara, ide u XRP, to će biti 23 komada, idemo mi to napraviti Convert, Confirm, rješili smo XRP, Idemo odmah dalje, moj sljedeći, moj sljedeći pik biti će Fantom, Fantom volim, volim taj projekt, baš ga volim i vjerujem u njega da će mi odraditi isto dobre stvari u sljedećem bull runu kad god da se on dogodi, tako da 10 dolara ide u, op, zamalo sam kupio Bitcoin, znači FTM, FTM Phantom, USDT Phantom, uh, Primijetili su mnogi od vas, uh, mnogi od vas su primijetili da nisam, ja mislim u zadnja dva navrata kupao kardano. Cardano, Sad ću vam reći zašto, iz razloga jer mislim da, da Cardano još neće doživjeti tu neku eksploziju i mislim da imam dovoljno vremena kroz 2-3 tjedna da opet nastavim s Kardanom e, zato jer mi je sad želja kupovati još neke druge projekte i tako dalje. Cardano će doći na svoje, ja kupujem Cardano svakako, ovo nije moj jedini DCA, ovo je rubrika petkom, Ima, inače imam ja još dosta svojih i novčanika i kupovina i svega, ja Cardano kupujem i, i na dnevnoj bazi. Međutim, za ovu rubriku malo nek stoji na čekanju. Nakon fantoma idemo na moju sljedeću, ovdje sam krivo kliknuo, samo sekundu, trade, konvert. Nakon uh, fantoma idemo na moju sljedeću kupovinu, to će biti uh, poligon Matic. Neki ljudi su otišli iz poligona pa je nastala odmah panika, međutim ja sam rekao uh, svoje mišljenje, uh, sve dok je Mihajlo Bijelić u poligonu, ja vjerujem ovom projektu brutalno, poligon radi strašne stvari i jednostavno želim to ispratiti i vjerujem u taj projekt i zato ćemo staviti i ovdje 10 dolara odnosno 10% mog današnjeg ulaganja nakon poligona nakon poligona bacamo se na idući projekt sada uvodimo novi projekt ovdje Uvodimo novi projekt, to je projekt RB Arbitrum. Puno priče je bilo ovih dana oko tog projekta. Mnogi su poprodavali koji su mislili poprodavati. Neka moja procjena, ali kažem opet samo moje vlastito mišljenje. Nemojte ovo shvatiti kao savjet ili bilo što. To je samo moje vlastito mišljenje. Mislim da je za projekt Arbitrum to neko dno sada to otprilike, da je to to. I zato želim ovdje krenuti sa 20% posto svog današnjega uh, uloga. Znači Arbitrum za 20 dolara kupujem 15 komada. Idemo to potvrditi confirm idemo dalje Idemo dalje na XLM. XLM Stellar Lumens, već sam pričao o ovom projektu dosta puta. Vidjeli ste u zadnjih nekoliko videa da sam ga počeo lagano ovdje uvoditi u priču i jednostavno želim još malo ga dokupljivati. XLM Stellar Lumens. Sad samo kupujemo, sad ne mogu sad objašnjavati za svaki projekt ulaziti u dubinu i zbog vas, i zbog vašeg vremena i tako dalje. I žurim sa pripremama, imam taj važno live za članove kanala u 9 sati, tako da ćemo sada za 10 dolara kupiti 112 XLM. Confirm, imamo još dvije kupovine, dvije kupovine još imamo. Idemo dalje na sljedeću, Trade, uh, Convert, idemo sada, isto sam nedavno počeo sa kupovanjem ovoga projekta i sada ćemo nastaviti. ICP, internet, kompjutor, ovdje ćemo staviti 7 dolara, 7 dolara u ICP, Convert, Confirm, ostao nam je još jedan projekt prije nego što vas pozdravim i pozovem vas naravno da se vidimo kasnije i u live-u. Uh, convert, moj posljednji projekt, u njega ćemo staviti, samo da o zamijenim, u njega ćemo staviti 7 dolara. Ako još nisa subscriber ovog kanala, ljudi mislim da je pravo vrijeme da se pretplatite na ovaj kanal. Uh, ovo će biti luda godina za kripto svijet, za kripto teme, kripto tako da slobodno taj crveni gumbić i vi koji ste već pretplatnici, uh, provjerite da li imate uključeno zvonce. Imati informaciju u kripto svijetu, ovdje kupujemo uh, algorand, uh, algorand znači za 7 dolara, imati informaciju, ostalo mi je 8.70, ok, tako da ćemo kupiti za 8.70, ovdje sam kliknuo all, algorand znači uh, imati informaciju u kripto svijetu uvijek u isto vrijeme, neka znači zaradite lijepe novce, tako da bilo bi dobro svakako ako nemate Uh, ako niste subscriber da se pretplatite, ako nemate zvonce da ga uključite i naravno moram završavati video, idem ga uploadati, žurim, u 9 sati mi je live. Hvala vam lijepo, vidimo se idući petak. Veliki pozdrav!